Dnevni red je proširen sa inicijativom za izdvajanjem paralelne muzičke škole iz sastava osnovne škole Hasan Kikić i ona treba da nastavi egzistirati kao samostalna obrazovna ustanova. Predsjedavajući općinskog vijeća Gračanica ostaje profesionalac, zamjenik će svoju dužnost obavljati volonterski, definisano je danas prihvaćenom odlukom. Prihvaćen je i nacrt odluke kojom se uvode naknade za rad predsjednicima vijeća mjesnih zajednica koje će iznositi 10% prosječne neto plaće federacije BiH sa zaključkom da se javna rasprava provede u narednih 60 dana. Nacrt je odluka o komunalnom redu i komunalnim djelatnostima općine Gračanica koji su došli u fazu da se izmijene pa su ovim usvojenim nacrtima pušteni u javnu raspravu u narednih 60 dana. Očekuje se zaista maksimalno učešće i vijećnika općinskog vijeća i vijećnika i građana i mjesnih zajednica i grada Gračanica da uzmu učešće u novim prijedlozima i sugestijama kako bi se na kvalitetan način ove odluke donijele. U izvještajnom dijelu sjednice prihvaćeni su izvještaj o realizaciji programa rada, ostvarivanju politike općine i aktivnostima općinskog načelnika za prošlu godinu, te informacije o stanju isporuke toplotne energije iz gradske toplane, zaštiti od požara i vatrogastvu, dodjeli stipendija učenicima i studentima i stanju bezbjednosti na području općine. Uz brojne inicijative vijećnici su glasali i prihvatili inicijativu vijećnika Edina Ibriševića da se pristupi formiranju fonda za liječenje teško bolesnih.